si sjeća. Vidite, ovo su dupli kada. Dupli kada. Sad treba kranilcu baciti ovdje. Evo, ovdje su ste sjeće. I ovdje gore. Sad kad stavljam kranilcu. Stavljam je ovako. Evo. Ovo je kranilca. Izgleda ovako, stavljam je kroz ovo, i da mi zvuče ovako, ovdje ubacim ovo, ovako. Evo je viš. Znači, hranio sam za obe strane. Obo strana. Za obe, oba kaveze. Sad ću vam pokazati kako to izgleda. Znači, ovako. Zid sa ove strane jedi. A ovaj sa ove strane. Ovdje idu kopče, ove, znači ove kopče, ubacuju se tu, tako, tu se zakopčaju, širimo druga, znači ovu sam se okusavio, ovdje treba sad na drugo. Na drugu kopču i samo se zakopča, vidite. Tako isto vam sa ove strane. To je malo poravna. Čija sad ću sad gore. Vidim da li snim. Ovo ide ovdje. Tako i samo zakopča. Tako i vama. Stavi se tu,